Mislio bi da je Mabel Tanaka bila heroina u filmu Hoppers, zar ne? Pa zapravo, ova djevojka je prava kriminalka. Ona je lik koji je počinio najviše zločina u cijelom ovom filmu, a ako mi ne vjeruješ, pripremi se vidjeti sve zločine koje je počinila Mabel u filmu Hoppers. U filmu su nam je predstavili s otprilike 6 ili 7 godina. I od tada smo vidjeli da se skrivala u svojoj učionici kako bi kasnije ukrala kućne ljubimce koje je škola imala. I nisu bila samo 2 ili 3. Napunila je cijelu svoju torbu životinjama jer je vjerovala da ih spašava. Problem je bio što su je, kad je već izlazila iz škole, pokušali zaustaviti neki od njezinih učitelja. I kad je pokušala pobjeći, čak je ugrizla jednog od njih. Da stvar bude gora, daju nam do znanja da to nije prvi put da pokušava ukrasti životinje. Tako da se može reći da je već imala nešto iskustva. Dakle, još od svojih 7 godina Mabel je već počinila zločine krađe životinja, otpor vlastima i napad. To bi joj dodalo 4 godine zatvora i $7.000 kazne. Ali na sreću za Mabel bila je samo maloljetna, tako da se jedino što se dogodilo bilo to da su pozvali njezine roditelje i dali joj nekoliko dobrih packi po stražnjici. Nakon svega što je napravila, odlučuje ostati živjeti kod svoje bake. Tako može živjeti i uživati u prirodnijem životu. S vremena na vrijeme išla je protestirati kod gradonačelnika, ali na sreću to se smatra slobodom izražavanja. Problem je nastao kada joj je baka umrla. Gradonačelnik je tamo htio izgraditi cestu preko prirodnog područja. Ali prije toga treba nešto razjasniti. Ovaj prirodni rezervat nije pripadao ni njezinoj baki, ni njoj. Sjetimo se da je njezina baka to pronašla nakon što je dugo hodala šumom. To znači da je kuća Mabel sigurna. Problem je u tome što, kada su već na rubu uništavanja jezera kako bi započeli izgradnju, Mabel preskoči ogradu kako bi zaustavila radnike. I nakon toga stane točno na mjesto gdje su postavili dinamit i tako ih zaustavi. Prijatelju, ovo se već može klasificirati kao zločin. Jer ovdje je Mabel već imala 19 godina. Ovdje je počinila neovlašteni ulazak kada je preskočila ogradu, što bi joj donijelo 6 mjeseci zatvora i kaznu od $1.000. Ometala je građevinske radove, što bi joj donijelo još 6 mjeseci zatvora i $500 kazne. Zatim je počinila nepromišljeno ponašanje stanjem oko dinamita, što bi joj donijelo godinu dana zatvora i kaznu od $2.000. Srećom samo zovu policiju da je odvedu i to je to. Uz pomoć svoje učiteljice sada zna da joj treba dabar kako bi dovela više životinja na to mjesto. Tako ga neće moći uništiti zbog izgradnje. Ali nakon nekog vremena čekanja napokon vidi da prolazi dabar, zato ga počinje pratiti. Tu dolazi do sveučilišta u Beavertonu. Isto sveučilište na kojem ona studira. Problem je što, budući da je izvan školskog vremena, to se smatra neovlaštenim ulaskom. Nakon toga nastavlja pratiti dabra. Tako ulazi u ono što izgleda kao skladište, u kojem čak postoje vrata s dodatnim osiguranjem kako nitko ne bi mogao ući. Ali ipak nasilno ulazi unutra. I to je to, dolaze do tajnih laboratorija. Na sreću Mabel, ova škola je ista ona u kojoj ona studira, tako da je vrlo vjerojatno da joj neće biti podignute optužnice, nego samo opomena sveučilišta. 30 sati društveno korisnog rada i moguća opomena da će, ako u sljedećem semestru ponovno napraviti nešto slično, biti suspendirana. Nakon što je saznala za plan Hoppersa koji je njezina učiteljica skrivala, odlučuje iskoristiti tu tehnologiju kako bi odvela dabra na područje koje želi spasiti. I tako je na kraju ukrala ovog robota dabra. Ali naravno prije toga je morala napraviti pravi nered u tom laboratoriju. I ovo se smatra krađom sveučilišne imovine. Neovlaštena uporaba istraživačke opreme. Ometanje znanstvenog istraživanja. I izbjegavanje laboratorijskog osoblja. Da je ovo bila privatna tvrtka, najvjerojatnije bi Mabel morala provesti 6 godina u zatvoru i platiti kaznu od $15.000. Ali budući da se radi o sveučilištu, najvjerojatnije će jednostavno biti izbačena i više se nikada neće moći upisati. Nakon toga odlazi u šumu kako bi pronašla dabra koji će joj pomoći da ponovno ima životinje u svojem rezervatu. I shvati da su postojali uređaji koje su samo životinje mogle čuti.
i zato više nije bilo životinja u tom prirodnom rezervatu. Tako da Mabel odluči uništiti taj uređaj kako bi se životinje vratile. To bi se moglo klasificirati kao oštećenje imovine ili vandalizam. Ali kako je taj uređaj bio ilegalan, najvjerojatnije je da će Mabel izbjeći kaznu za ovo. Od sljedećeg se sigurno neće izvući. Gradonačelnik ponovno postavlja više uređaja kako bi spriječio povratak životinja. I tako Mabel traži sastanak sa vijećem životinja kako bi zatražila njihovu pomoć. Samo što ovdje stvari izmiču kontroli. Govor koji Mabel drži navodi vijeće životinja da se uroti zajedno s njom, kako bi ubili gradonačelnika. Da, sada već govorimo o nečemu vrlo ozbiljnom. Ono što je ovdje važno jest da je ona pokušala spriječiti vijeće da ga ne ubiju, već samo da ga prestraše. Tako da joj je ovdje kazna znatno smanjena. Tako da je njezino kazneno djelo ostalo samo na zavjeri, za zastrašivanje službenika. To će joj donijeti 1 godinu dana zatvora i $1000 kazne. I dok ju je životinjsko vijeće zastrašivalo da se i ona složi s ubojstvom gradonačelnika. Mabel zgnječi leptira, kraljicu kukaca, i na kraju je ubije, što bi se klasificiralo kao ubojstvo. I dali bi joj 5 godina zatvora i $10.000 kazne. Ona pokušava spasiti gradonačelnika od svih životinja koje ga žele ubiti, tako da je njezin veliki plan ući u njegov automobil, zatim ga zastrašiti i lišiti ga slobode, prisiljavajući ga da ode na njezinu prezentaciju i da otkaže izgradnju. Ovdje su počinili provalu u vozilo, otmicu, lišavanje slobode i prisilu. Sve to, prijatelji, ima ukupno 28 godina zatvora i $40.000 kazne, jer ovdje govorimo o javnom dužnosniku, ne o bilo kojoj osobi. I stvar postaje još gora. Kako su životinje počele juriti za automobilom gradonačelnika, Mabel se počela uzrujavati i zato je smetala gradonačelniku dok je vozio, kako bi nastavio voziti puno brže. I tako je vozio obijesno. Recimo da je ona bila samo suučesnica u toj obijesnoj vožnji, zato bi dobila samo 6 mjeseci zatvora i $500 kazne. Kad doktorica dođe kako bi pokušala uhvatiti Mabel, Mabel joj ukrade uređaj kako bi se mogla komunicirati sa životinjama i ljudima. I tu, zbog te krađe, dali bismo joj kaznu od $1000 i 6 mjeseci zatvora. Nakon velike potjere završavaju u velikom sudaru. Zbog toga se može reći da je dovela u opasnost živote nekoliko osoba. To bi joj donijelo kaznu od 1 godinu dana zatvora i $3000 kazne. Uz to je uključena i naknada za pričinjenu štetu. Na kraju, kako gradonačelnik ne želi surađivati, Mabel ga prijeti i zastrašuje. Viče pticama da ga pronađu i ubiju. Ovo bi se računalo kao poticanje na nasilje i zastrašivanje, što bi joj dodalo 6 godina zatvora i $15.000 kazne. Na njezinu nesreću, njih hvataju životinje i na kraju rade zajedno kao tim kako bi izašli i imali događaj koji je trebao završiti tragedijom. Ali, pokušavajući zaustaviti varalicu, ona izaziva vrlo ozbiljan šumski požar, koji ugrožava živote životinja, pa čak i ljudi. Dakle, zbog nepažljivog izazivanja požara, ugrožavanja stanovništva i štete za okoliš. Mabel bi dobila kaznu od 12 godina zatvora i $40.000 novčane kazne. Vidite li, rekao sam vam, Mabel je počinila zločine kao da je ona negativka ovog filma. Ukupno, Mabelini zločini uključuju krađu životinja, 2 krađe privatne imovine, opiranje vlastima, napad na učitelja i 2 neovlaštena ulaska, ometanje građevinskih radova, neodgovorno ponašanje u blizini eksploziva, provala u zgradu, neovlaštena manipulacija pristupom, neovlaštena uporaba eksperimentalne tehnologije, ometanje znanstvenog istraživanja, izbjegavanje laboratorijskog osoblja, zavjera s ciljem zastrašivanja javnog dužnosnika, ubojstvo, neovlašten ulazak u vozilo, otmica, nezakonito lišavanje slobode, prisiljavanje javnog dužnosnika,
Suučesništvo u bezobzirnoj vožnji, dovođenje u opasnost života drugih osoba, poticanje na nasilje, kaznene prijetnje, neoprezno izazivanje požara, dovođenje stanovništva u opasnost, šteta za okoliš. Koliko bi to ukupno iznosilo? 74 godine zatvora, $134.500 kazni. 1. Ukor od svojih roditelja. Legendarne packe po guzi zbog lošeg ponašanja kad je imao 7 godina. 30 sati društveno korisnog rada na sveučilištu. Trajno izbacivanje sa sveučilišta u Beavertonu. Zabrana približavanja znanstvenim laboratorijima. I vrlo vjerojatna zabrana prilaska gradonačelniku. Dakle, da, sljedeći put kad neko kaže da je Mabel junakinja Hoppersa, sjetite se da bi ova djevojčica zapravo trebala biti u zatvoru maksimalne sigurnosti. A najluđe od svega je što još nismo ni došli do zločina zlikovaca kao što su gradonačelnik, Titus i životinjsko vijeće. Dakle, ako još nisi pogledao ovaj video, ostani uz nas dok ne bude spreman.